Jesteś bakery? What the fuck? Chuj kurec. Najmniej mu pomagasz, najmniej, nie ma pomocy. No nie ci pomagasz. I... O, stiže nulu. Možeš kuknanje, vidiš da se malo otvara tako. Vidiš, gledaj. Gledaj, vi koji opportunity. Bravo, to je to. Aj njega, aj njega. E, možda mi ga došlo. Stavno se ne cvrš, što se ga udari od zid. Pa naravno da možeš. Gledaj ovaj jetpack tu, 2023. Baba Boy. Ne mogu da verujem, ništa. Jebem te usta, nulu. Može, kreni. Su seru čim on rola ovu kuglu. I ti je uzela kill. Jebi ga. Bravo. O, dobar ulti, kako šuri ulti taj brate, svaka čast. Nisam koliko mjeseci igrao LoL, jebote, 3 gejma za redom sam prefidan. Vibrator se zove jesu. Kreni kanonu da ga spasim. Aha, okej. Bravo. Ništa, dođe vam, vrati se vrci. Nuni! Nuni! Zamisli skin za Nunu, a Nuni. Ništa ja. Psych! Što lik nije nastavljeno vjerno. Jo, gled sad, double kill, može? Može? Da. Bravo. Oooo, kakav dodge doktorski. Iu! Bravo. Yes. Bravo. Evo ga. Ajde. Ajde. Vidiš ovako zlatna, ne znam da si video. Čekaj, mogu da. A smo ih usrali. Usra smo ih vevate. Oni barona rade, bože me sad čovjek, kakvi debili. Ja im srušio bazu dok oni barona uradiše. E, šta radi ona? U, jebi ga. Bože, koji... Ja više nemam koji item da kupujem. Kvadrezi. Penta, ajmo! Penta! I... Penta kill bre, let's go bre, to je to, ez, GG well play. 3 mjeseca na igranja Lola i dođe doktor, 3 gejma izdominira i u zadnjem gejmu, koliko sam imao, 24-2 i još Penta. I onda mi neko kaže, ušao si u Diamond jer si igrao Garena brate, ne druže, šta god da sam igrao ušao u Diamond, kontaš. Bravo momci, Kima iskerovan brate, malo jači damage imao od Jinx.